sjednicu Vlade mišljene predsjedništva stranke na kojem su predstavljene mjere pomoći građanima i gospodarstvu, za koje ste vidjeli da smo jutros imali prezentaciju i zajednici župana, zajednici gradova i zajednici općina i nakon toga na gospodarsko-socijalnom vijeću. I danas smo evo na predsjedništvu stranke to predstavili i svim članicama i članovima užeg i šireg vodstva stranke i kao na jutrošnjim sastancima dobili jednoglasnu potporu da se naravno takve mjere ovog tjedna usvoje i na hrvatskoj vladi i u Saboru i budući da dio odluka mora donijeti Hrvatski sabor. Ono što mogu naglasiti je da su mjere sveobuhvatne, da one idu vrlo široko, kapilarno se spuštaju i prema gospodarstvu i prema građanima i ciljano, uključujući i socijalne kategorije, uključujući i kompletno poduzetništvo, naravno i pojedine grane gospodarstva. Ono što je bitno da ostaju na snazi i mjere za građane što se tiče struje, plina, toplinske energije, tako da u tom smislu mislim da smo zaista donijeli jedan sveobuhvatan, da ćemo donijeti jedan snažan sveobuhvatan paket mjera koji će u svakom slučaju pomoći građanima i gospodarstvu da prebrode još uvijek krizu koja je prisutna, koja polako mijenjava, budući da se i cijena, pratite i cijenu plina na tržištu, pratite i cijenu električne energije, sve to povezano, ali kudi kamo je lakše nego što je to bilo prije 6 mjeseci. Smatramo da će godine, da se mjere se donose na godinu dana, osim struje, to će biti na snazi 6 mjeseci, tako da ćemo vidjeti za 6 mjeseci što će se događati i na samom tržištu kad govorimo o električnoj energiji, a pred nama je i turistička sezona za koju očekujemo da će biti jako dobra i da će naravno situacija u jesen biti prihvatljivija i lakša i nama u vladi, jer ćemo tada raspravljati o tom paketu koji će ističi u dnevnom redu krajem 9. mjeseca, pa ćemo vidjeti što dalje što se tiče struje. Osim toga, na sjednici predsjedništva smo govorili i o drugim stranačkim aktivnostima. Vi znate da se provode i da održavaju stranačke obljetnice. Uspješno uključili smo glavno predsjednik cijelu Hrvatsku, ostalo još nekoliko obljetnica. Danas se održava obljetnica u Sisačko-moslavačkoj županiji, a još nam je ovaj tjedan Ličko-senjska županija u četvrtak i obljetnica stranke u Istri. Stranka funkcionira jako dobro. Mi smo isto tako na jučer, znate da smo jučer imali izbore na mjesne odbore u Rijeci, gdje je HDZ relativni pobjednik izbora. Imamo najviše mandata, 20 više, ukupno 63. To je negdje oko 37% ukupnog broja mandata u svim mjesnim odborima.